U novom broju novosti, glad i bijeda. Prošle godine u Hrvatskoj su realne plaće pale za 3%. S druge strane, prihod od poreza na dobit rastao je 50%. Država je ostvarila višak u proračunu, rastao je i BDP. Dakle, svi su bili u plusu, osim radnika i umirovljenika. Cijena Schengena. Nakon ulaska Hrvatske u šengensku zonu, primjećen je značajniji porast broja pushbackova u BiH, piše u izvještaju mreže Border Violence Monitoring Network. U porastu je i broj slučajeva koji podrazumijevaju nasilje, od udaranja do upotrebe palica i vatrenog oružja, kojim se najčešće prijeti ljudima u pokretu. Novosti s dostavljačicama i dostavljačima Wolta na zagrebačkim Vrbanima. Iako digitalne platforme u svijetu također često posluju preko takozvanih agregatora, procjenjuje se da je u Hrvatskoj preko posredničkih tvrtki zaposleno čak 80% radnika, što je znatno više nego u ostatku Europske unije. Čitajte novosti.